Prijatelji, porodica Raja, mlade djevojke Džejle Drapić okupili su se u Sarajevu. Nije to bio protest, bila je to počast. Tu su naša djeca, djeca naših sestara. Generacije koje nastavljaju dalje. Moje dijete isto godište koje je, znači, razlika par mjeseci. Zajedno su spratili se u rođendan, u maturama. Sa ovog mjesta danas, zašto smo se ovdje okupili? Jer su oni ovdje provodili dosta vremena. Svo slobodno vrijeme su provodili. Svugdje prođu, ali na plato dođu. Boli pa boli i nikad neće prestati da boli. I samo očekujemo, ako Bog da, i nadamo se pravdi. Da ovo bude posljednje dijete ovakvim slučajem, da nam nestane, da nam se ukradi. Mi još nismo svjesni i ne vjerujem. Ovo je djevojčica s kojom je sanjala snove. To je od sestre i kćerka. Ovo je moja kćerka. I fali mi puno. Puno mi fali i mi smo sanjali sve zajedno. I voli me najviše na svijetu. Druže moja, kada bih pričala o tebi, djelovalo bi nestvarno, baš kao što si ti bila. Nestvarno lijepa i stvorena da budeš prvi primjer oličenja ljepote i ljubavi. Uvijek si blistala, vilo moja, čak i više od bilo koje zvijezde na nebu. Iako si bila najsjajnija u moru istih, vratila si se gore. Sa željom da nam pokažeš koliko je nebo sa tobom sjajnije. Bila mi je najbolja drugarca iz razreda van školi. Nisam mislila da će se sve ovako budes, da i neće više biti sa mnom. Ne, to ja se nadam da ona mene čeka na mnogo ljepše mjesto.